pjevala, trebali bi pjevati. Hvala što ste došli na posljednju konferenciju za medije koalicije Možemo, Zagreb i naš, nova ljevica, zelena alternativa, ORaH i za grad, prije izborne šutnje koja je nastupila ponoć. Ovo je naša zadnja konferencija za medije na kojoj ćemo se obratiti sa zadnjim porukama biračima i biračicama u gradu Zagrebu. Evo ovako, želim nešto reći, govorit ćemo nas troje, želim prije svega reći da je ovo bila jedna vrlo zanimljiva kampanja. Mogu reći da u nedjelju zapravo je početak kraja ove korupcijske hobotnice koja je opkolila grad Zagreb. I još jednom želim naglasiti svim biračima i biračicama da nema drugog kruga kad je riječ o gradskoj skupštini. O gradskoj skupštini se može glasati samo ove nedjelje i većina u gradskoj skupštini nam je potrebna da bi, vjerujem, kao novi gradonačelnik mogao provesti sve promjene koje smo obećali biračima. Dok su se drugi kandidati u ovoj kampanji uglavnom bavili sa mnom, mi smo se bavili problemima građana, bavili smo se kako riješiti te probleme, komunicirali smo zapravo i vodili pozitivnu kampanju, dok druge stranke čak nisu ni imali kandidate, mi smo još prije 6 mjeseci počeli obilaziti teren, počeli obilaziti sve kvartove u gradu Zagrebu. U posljednjih 6 mjeseci obišli smo sve gradske četvrti, gotovo sve ulice u ovom gradu, ali naši volonteri su doslovce obišli sve ulice u ovom gradu, bilo na biciklima ili pješice. Isto tako smo razgovarali smo sa tisućama građana, 10.000 građana je dalo svoje prijedloge, rješenja za bolji život u svojim kvartovima, što je rekord, koliko znam, na bilo kojim lokalnim izborima u Hrvatskoj. Nikada nije toliko građana sudjelovalo u izradi bilo čijeg političkog programa. Naši volonteri su skupili preko 20.000 potpisa za kandidaturu za gradonačelnika, što je na kiši i na suncu, što je daleko više od bilo kojeg drugog protukandidata ili protukandidata. Osobno sam u ovih 6 mjeseci propješačio oko 1800 km i 2 400 000 koraka. I potreban je sada vaš samo još jedan korak do birališta u nedjelju da dograbite promjenu koja se vidi i koja se osjeća. Promjenu kako ovaj Zagreb dugo čeka i kako zaslužuje. Promjenu nakon koje će svima, ali svima u ovom gradu biti bolje. Ali osim tih 21%, tada su ga izabrali i onih 53% koji nisu izašli na birališta. U igri koju igramo, koja se zove demokracija, nitko ne može stajati sa strane, nitko nema taj luksuz. Svi sudjelujemo, svi igramo, svi biramo i kad ne biramo. Iz tog razloga pozivam sve Zagrepčanke i Zagrepčane da se ogledaju oko sebe, da pogledaju svoj grad, da mu pogledaju fasade, da mu pogledaju trgove, ulice, parkove, otete javne prostore, škole, vrtiće, oronule domove zdravlja i da u nedjelju izađu van i da daju svom gradu, našem gradu, konačno pravu priliku. Priliku za pravu promjenu. Zagreb i njegovi žitelji imaju jedinstvenu priliku da u nedjelju naš grad uvedu u klub velikog broja europskih gradova koji vode progresivne snage. Zelene, odnosno zeleno-lijeve uprave imaju gradovi poput Milana, Innsbrucka, Bordeauxa, Liona, Hanovera, Bona, Budimpešte. Mi želimo da i Zagreb bude među njima. Želimo da Zagreb surađuje sa takvim gradovima, a ne sa provincijskim gradovima iz regije kojima vladaju ljudi sumnjičeni za različite vrste kriminala.
kampanja počela u pravom smislu te riječi prije pola godine, međutim u prenesenom značenju prije 15 godina, kad smo se počeli baviti gradskim problemima, prije 4 godine kad smo ušli u gradsku skupštinu. Sve ono što smo obećali biračima tada, da kad uđemo u skupštinu više ništa neće biti isto u gradskoj politici, to smo i ispunili. I sada isto tako obećujemo, kad preuzmemo upravljanje gradom, promijenit ćemo model upravljanja i nakon toga će doista kvaliteta života za sve u ovom gradu se povećati.